Znači moramo raditi i odnoženja, moramo raditi i jednoručne varijante i moramo jednostavno staviti tijelo sportaša u situaciju koja je otežana i koja će ga prisiliti da uključi mišiće koji trebaju stabilizirati trup. To je ključna stvar. Ja volim raditi ove vježbe svakodnevno, znači prije svakog treninga, to ne mora biti ova količina koju danas pokazujem. Mislim da je dovoljno napraviti 2 minute stabilizatora trupa. Od toga minuta prednji, po pola minute bočni jedna i druga strana, kroz razne varijante. I to je idealan način i podizanja temperature i pripreme svih mišića koji su nam potrebni kasnije u treningu. Mislim da ni jedan trening ne bi trebao početi bez barem jednog dijela tonizacije, a ovo spada u tonizaciju. Isto kao što jedan trening ne bi smio početi bez nekoliko vježbi mobilnosti, a ono od prije spada u mobilnost. Ok, idemo antirotacijske vježbe, možemo sa gumama. Dečki, tamo. Samo nekoliko antirotacijskih vježbi, jer preko njih onda dobijemo i nove ideje i 50 drugih načina na koje možemo raditi stabilnost trupa. Pokazat ćemo samo nekoliko najosnovnijih položaja sa gumama. Možemo krenuti. Zadržavanje raznih položaja je ono što je ključno kod ovih vježbi. Naprimjer, nekoliko varijanti. Prva varijanta je koju radi kolega u sredini. Počna varijanta gdje se odupiremo rotacijskoj sili koja nas vuče u jednu stranu. Druga varijanta je licem prema gumi gdje se odupiremo sili koja nas vuče prema naprijed. Treća varijanta je leđima prema gumi gdje se odupiremo rotacijskoj sili koja nas vuče unazad. Time smo pokrili samo najvažnije smjerove sile. E sad, preko ovih vježbi već imamo i neke druge ideje. Možemo sad proći halter kip. Ajmo. Ja ću to pokazati. Dođi. Stavit ću se. Kolega i kip, ja ga pokušavam pomaknuti, on mi ne da, to je princip ovog seta vježbe. Prva varijanta je u rotaciji, on mi ne da. Jedna varijanta je da držim 4-5 sekundi jednu stranu, pa 4-5 sekundi drugu stranu. Znači, rotacijska sila koju on mora savladati. Druga varijanta, pruži ruke više, da, ne daj mi, to, još, ne daj. Ok, i tako dalje. Uzmi recinku i dođi, požuri. Isti položaj, drži mi recinku ispred sebe. Čvrsto. Imam sad malo brže, ne daj. Budi niže. Ne smijem pomaknuti recinku, pruži ruke. Ne daj. Da li ovo vidite kao važnu vježbu u rukometu za stabilnost trupa? Dobro, bravo. Znači sigurno važna vježba za stabilnost trupa u rukometu. Gdje možemo kombinirati i sporiji rad koji smo vidjeli malo prije i brži rad koji smo vidjeli sad sa medicinom. Znači šta hoću od njega brzu aktivaciju mišića koji su važni za stabilnost trupa. Mišića koji će se oduprijeti rotacijskoj sile koja se primjenjuje na njega. Videći ovo, imate sad sigurno i svoje varijante koje ćete raditi. Naravno da varijanti ovih vježbi ima bezbroj. I sve ih možemo raditi normalno, što u pripremnom dijelu treninga, što u glavnom dijelu treninga. Dok kolege rade uobičajene vježbe, podizanje nogu i trupa, neke od najčešćih vježbi, mi ćemo ići dalje. Pa ćemo pokazati i drvosječu kao vrlo važan pogled. Može. Uzmite ploče. Uzet ćemo lagane ploče od 5 kg. Ovo su vježbe koje možemo raditi sa pločama od 15 ili 20 kg. Što je princip? Da dam maksimalno ubrzanje ploči i da ju zakočim jakosti svojih mišića. Tu sad ima puno varijanti, možemo raditi u dijagonalnom položaju, možemo raditi u paralelnom položaju, možemo raditi tako da damo ubrzanje u donjoj fazi i radimo kočenje, možemo raditi tako da damo ubrzanje u gornjoj fazi i radimo kočenje, varijanti ima bezbroj, ne moramo raditi ni sa pločama,
možemo raditi normalno i sa čekićem pa lupati u nekakvu gumu, ali važan je smjer i važna je rotacija, važno je stvaranje sile upravo u tom smjeru koje će onda pomoć i u stvaranju energije i u prenosu energije od svih drugih pokreta. Isto kao što ovu vježbu možemo raditi i na sajli. Naprimjer, klečeći na jednoj nozi, radeći na sajli, također, ovo je vježba u stvari agilnost i brzine, prije svega. Na taj način da ćemo naprijediti stabilnost trupa tijekom takve jedne rotacije i samim time ćemo sigurno poboljšati i brzinska svojstva. Znači jedan dijagonalni pokret koji mora biti sastavni dio treninga stabilnosti trupa. Twist. Valter, možemo na twist. I sve vježbe koje spadaju pod twist, već ih sigurno dovoljno dobro znate, sve vježbe koje su prije svega bočne, također možemo raditi normalno i sa pločom i sa bicikama, u sjedećem položaju, stojećem položaju, na milion raznih načina, ali to također kao smjer mora biti važan dio kondicijskog treninga koji je usmjeren na stabilnost trupa. I vježbe na velikoj lopti. Možemo vježbe na velikoj lopti. Valter, na velikoj lopti. Samo nekoliko najvažnijih vježbi za stabilnost trupa na velikoj lopti. Možemo raditi razne varijante, zavisi od tome na kojoj razini naš sportaš. Ako je naš sportaš dovoljno iskusan i dovoljno je prošao ovakvih vježbi, ovakvih treninga, onda može raditi i puno teže varijante. Ovo je najosnovnija varijanta, recimo, koju možemo raditi u velikoj lopti. Možemo raditi sa to i sa pruženim nogama, možemo raditi sa to i sa raznim kotanjama, nogu u stranu. Znači, opet isti princip kao i kod svih drugih vježbi. Tražimo načine i smjerove koji su dovoljno zahtjevni da bi tražili od naših sportaša visoku razinu stabilnosti trupa. Pa to može biti radeći sa stabilnim rukama, sa nogama koje su u kretanju, može biti i suprotno radeći sa stabilnim nogama, pa sa rukama koje su u kretanju i tu zaista ima veliki broj vježbi. Htio bi se pozabaviti prije svega stabilnosti koljena. I to onim dijelom koji se odnosi na kuk, ne samo na mobilnost kuka, nego i na snagu mišića koji su vezani uz kuk. Već smo rekli da mobilnost kuka i gležnja jako važna, ako ne i presudna, za stabilnost koljena koje želimo da bude stabilno. Ponavljam, ako postoji premala mobilnost u gležnju ili kuku, tijelo će tražiti način da postigne mobilnost negdje. Tražit će ga u koljenu, a to nije dobro. Želimo prije svega mobilan kuk i gležanj, da bi koljeno moglo ostati stabilno. Jakost gluteus maximusa i mediusa je ključna za stabilnost koljena. Pogotovo gluteus medius, kada govorimo o jakosti mišića. Pokazat ćemo i kasnije neke od vježbi koje su tipične za gluteus medius i radeći tih nekoliko vježbi, ovo je jedna od njih recimo, radeći nekoliko vježbi za gluteus medius, možemo napraviti na glava i kukovi plove, a da noge rade, normalna stvar. Pogledajte i kako rade, vidimo neke greškice. Znači, ramena i glava mora ploviti kočno, a noge moraju raditi. Nema dizanja, nego smo cijelo vrijeme nisko i radimo dovoljno amplitudu normalno uz globu kuka, tako da aktiviramo mišiće koje želimo aktivirati. Otpor normalno mora biti odgovarajući. Dovoljan broj ponavljanja za ove vježbe je po meni po 10 u svaku stranu. To možemo raditi 5 koraka, svaka mnogo ukupno 10. Takvih nekoliko serija može sigurno puno pomoći u razvoju gluteus mediusa, samim time i u stabilnosti koljena. Gluteus medius je mišić koji se veže na natkoljenicu i koji u stvari omogućuje da natkoljenica ne radi preveliku amplitudu, nepotrebno. Samim time stabiliziramo znači koljeno. Znači natkoljenica je ta koja mora pomoći u stabilnosti koljena. Gluteus medius pomaže u zadržavanje natkoljenice u odgovarajućem položaju. Jednonožni čučanj, idemo ga bolje napraviti na klupi.
idemo na klupi napraviti. Na klupi ćemo napraviti čučenje. Stražna noga zahvaćena za klupu, to trojica neka rade. Trojica rade, jednonožni čučen. Pričali smo o prednostima rada unilateralnih vježbi. Jedna od njih je i ovo, jednonožni čučen, koji može imati nekoliko svojih varijanti. Možemo raditi varijantu gdje je puk zglob koji dominantno vrši kretanje, a možemo raditi i varijante gdje je koljeno zglob koji dominantno vrši kretanje. Ova vježba bi trebala izgledati tako da još idemo kukom nazad, a ramenima naprijed. Idemo još kukom nazad, ramenima naprijed, tako da dobijemo veći dio pokreta u zglobu kuka. Ajmo, probaj. Idemo sad kukom nazad, ramenima naprijed, ne možemo sjediti. Je li ovo dobar položaj u rukometu? Jesi nikad ovako? Nisi nikad tamo. Daj se spusti. Zbaci kukove nazad, a ramena naprijed. To je već bolje. I daj stopala naprijed više, stopala naprijed. Vidimo tipičnu grešku. Tipična greška je to da radimo veći dio pokreta u zglobu koljena i da guramo koljena previše naprijed, samim time i dižemo petu spoda. Ovo je najgori mogući položaj, je li tako, po pitanju stabilne pozicije u rukometu. I kuk je taj koji mora regulirati visinu težišta i stabilnost cijelog tijela, a ne koljena. Nećemo u koljenu regulirati visinu težišta i stabilnost tijela, nego u kuku. Kuk je taj koji mora biti pokretač svega ostalo. Vidjeli smo jednu varijantu koja je dominantna za zglob kuka u pitanju jednonožnog čučnja. Druga varijanta bi bila recimo dosjeda u pitanju vježbe koja bi bila dominantna za razvoj mišića koji se nalazi oko zgloba koljena prije svega. To je najčešći kvadriceps. Ravnoteža jakosti prednje i stražnje strane natkrivnice je nešto što već je svima sigurno dovoljno dobro poznato. Tu se prije svega misli na odnos jakosti, normalno, a već pokazujemo i vježbu koja je također jako bitna za rukomet i koja na odgovarajući način aktivira mišiće ne samo gluteusa i kvadricepsa, nego i mišiće zadnje lože. Zato jer je zadnja loža dio tijela koji mora biti dovoljno spreman za podnijeti ekscentrično opterećenje. To znači da zadnja loža ne samo da vrši pokret fleksije u zglobu koljena, nego zadnja loža jako dobro pomaže i u ekstenziji natkrivnice. Znači ne samo da zadnja loža radi ovaj pokret, nego radi ovaj pokret. Pogotovo u kočenju, iskorak, ispuštanje u iskoraku je upravo ekscentrična kontrakcija mišića zadnje lože. I u tom pokretu naša zadnja loža mora biti sposobna podnijeti veliku silu. Pa zato iskorak kao vježba mora biti sastavni dio kondicijske pripreme, ja bih rekao što češće, pa čak možda u svakoj pripremi za trening da se napravi jedne ili dvije serije iskorak. Ne samo, rekli smo, zbog gluteusa i kvadricepsa, nego i zbog zadnje lože koja je jako dobro ekscentrično podražena kroz ovu vježbu. Kad radimo iskorake, vrlo je važno raditi u svim smjerovima. Šest najčešćih smjerova su, vidjeli ste već neke od njih, naprijed po 45, bočno, nazad po 45 s okretom stopala, natraške i križni iskorak. Pogotovo križni iskorak jako važan za zdravlje koljena, jer to je položaj u kojem se događa dosta veliki broj ozljeda koljena i stabilnost u tom pokretu je jako važna i za zdravlje koljena, normalno i za razvoj drugih sposobnosti. Pokazujemo još nekoliko varijanti vježbi, ekscentričnih vježbi za zadnju ložu, znači vježbi u kojima je prisiljen sportaš kočiti zadnjom ložom. Ne samo da pokreće, nego da koči i da je sposoban podnijeti veliku silu upravo u kočenju. Jedna od tih je, recimo, i sa manuelnim otporom u pregibu u potkoljenici. Dinamička ravnoteža je nešto o čemu sigurno već dovoljno znate i danas ste već kod kolege Tomljanovića vidjeli neke vježbe dinamičke ravnoteže koja je također sastavni dio zdravlja i stabilnosti. Normalno da što je živčani sustav brži u protoku informacija, da ćemo biti i stabilniji. Što je živčani sustav brži u protoku informacija, bit ćemo i brži i agilniji i eksplozivniji, sigurno. Tako da dinamička ravnoteža je sigurno važan dio stabilnosti, a već ste danas vidjeli neke od vježbi koje su važne za
dinamičku ravnotežu. Svaka vježba koja prisiljava sportaša